Dobar dan svima, hvala vam lijepo što ste došli na ovu tiskovnu konferenciju. Za početak ću vam pokazati jednu fotografiju. Dakle, ovo je fotografija jednog mladog gospodina koji se zove Ivan Andrijanić. On živi u Vinkovačkom Novom Selu. Jučer sam ga posjetio, ima 28 godina, oženjen je, ima jednomjesečnu curicu. Ovo je fotografija nastala nakon jednog nemilog događaja koji se zbio prije desetak dana, točnije u noći između 20. i 21. studenog ove godine, gdje je gospodin Andrijanić bio pozvan na jednu, po njegovim riječima, privatnu zabavu. Na toj privatnoj zabavi je bilo dosta ljudi. Nakon ponoći, kada su se ljudi uglavnom razišli, ostalo je njih desetak, gospodin Andrijanić se usudio zatražiti jednu moju skladbu. Pjesma se zove Mata i nakon toga su ljudi koji su bili zajedno s njim do tada i slavili privatni događaj, nasrnuli na njega i pretukli ga ovako, kao što vidite na ovoj fotografiji, mislim da ste sada mogli to snimiti i vidjeti, da je operacijska dijagnoza koja je izdana na kliničkom bolničkom centru Osijek, jer je gospodin Andrijanić nakon tretmana u bolnici u Vinkovcima morao biti prebačen u klinički bolnički centar u Osijek zbog toga što nije bilo dovoljno mogućnosti da mu se pomogne u Vinkovcima. Dakle, dijagnosticirane su višestruki prijelom lubanje i kosti lica, prijelom dna očne šupljine, prijelom jagodične kosti i kosti gornje čeljusti, prijelom nosne kosti i prijelom lubanje i kosti lica. To je, dakle, dokument temeljem kojega je gospodin Andrijanić nakon 600-dnevne hospitalizacije otpušten nakon trodnevne hospitalizacije, otpušten je iz bolnice u Osijeku. Ono što je bitno za reći je da u prvom očitovanju nadležnih piše da je to posljedica uznemiravanja ili remećenja javnog reda i mira. Ako pročitamo ovu dijagnozu i vidimo ovu fotografiju, ja mislim da nitko od nas ne bi volio da mu bilo koji član njegovog kućanstva ode na neku privatnu zabavu i javi se ili se vrati nakon 3-4 dana u ovakvom stanju s ovakvom dijagnozom i da to neko proglasi remećenjem javnog reda i mira. Ovo je prije, po mom laičkom mišljenju, kao čovjeka koji nije pravnik i stručnjak, nanošenje teških tjelesnih ozljeda, pa kažu neki i čak pokušaj ubojstva. To se dogodilo u mjestu koje zove Stari Jankovci, a ljudi koji su pretukli gospodina Andrijanića su ljudi iz srijemskih Laza. On ih identificira kao pripadnike srpske nacionalnosti i smatra da se ovaj cijeli incident dogodio upravo zbog toga što je njih isprovocirala njegova glazbena želja. Osobno smatram da trebamo biti ponosni na razinu zaštite manjina koju smo postigli u ovoj zemlji. I grozim se bilo kakovih situacija u kojima se bilo koga na bilo koji način zlostavlja. Ne znam što bi trebao biti razlog, koja rečenica, koja skladba, koji potez da se nekoga ovako unakazi za život. Pogotovo u zemlji u kojoj mi najnormalnije u Zagrebu imamo radijsku postaju koja se financira jednim dijelom čak i našim novcima i koja vrti isključivo glazbu koja mnogima nije simpatična, a kolokvijalno se zove cajkaška glazba. Posebice zato što se iz državnog proračuna financiraju i neke tiskovine koje vrlo često na vrlo osebujan način šire jedan govor netrpeljivosti, pa bih čak rekao i govor mržnje. Mislim da trebamo biti, dakle, ponosni na činjenicu da štitimo najslabije među nama, jer sam tako naučen. Mislim da mi trebamo kao većinski narod imati onoliko prava
koliko ima najslabiji i najmanji među nama. Žalosno je da se ovakve stvari događaju i postavlja se temeljno pitanje zbog čega se one događaju. Je li možda to posljedica djelovanja određenih osoba u javnom i političkom životu, jer svi smo bili svjedoci tome da je prošli tjedan pripadnik srpske nacionalne manjine u Hrvatskom saboru, generalu Hrvatske pobjedničke vojske, vikao, ti si se izvukao. Kakva je to poruka hrvatskoj javnosti? Kakva je to poruka hrvatskoj mladeži? Ovi ljudi su rođeni, ovaj gospodin je rođen 1993. godine, a vjerujem da je i društvo bilo tu negdje to godište, dakle, 2-3 godine nakon početka agresije na Hrvatsku. Oni sigurno nisu za razlog ovakove brutalne reakcije bili ponukani činjenicom da imaju neke svoje ratne traume ili PTSP, kako se to veli, zbog događaja s početka 90. godina. Ovaj događaj je posljedica odnosa u našem društvu danas. Ovaj događaj je posljedica činjenice da neko može vikati hrvatskom generalu u saboru, ti si se izvukao. Ovaj događaj je posljedica činjenice da mi imamo i dalje jednu vrstu segregacije u obrazovanju, posebice u krvlju natopljenoj hrvatskoj Slavoniji. Kome to odgovara i je li ovo govor mržnje? To pitam javno s ove pozicije iz ovog mjesta. Volio bih da nadležne institucije povedu istragu i vjerujem da će utvrditi kako je bilo moguće doći do ovakove situacije i do ovakovih ozljeda. Ne postoji razlog svima nama, civiliziranim ljudima, poznat da bi se nekoga ovako doslovce izmasakriralo. Osobno mi je žao i založit ću se na sve moguće načine da se počinitelji privedu u licu pravde i da svi skupa iz ovoga naučimo kako suživot, kako mi to često velimo, suradnja i kultura dijaloga nije nešto što će biti rezultat ovakovih poteza. I kako je na nama političarima, kako je na nama ljudima iz javnog života velika odgovornost da prije svega mi usvojimo drugačije načine komuniciranja i da prije svega mi doprinesemo na svim mogućim poljima, a posebice na onom zakonodavnom, da se ovakve stvari više ne događaju, da nam djeca odrastaju zajedno, da nam djeca odrastaju kao građani Republike Hrvatske, a ne kao djeca koja se od malih nogu uče mrziti, nego kao ljudi koji se uče uvažavati i voljeti. Evo, toliko od mene. Hvala vam lijepo što ste došli. Ako imate nekakvih pitanja...